kratkom životu, na putu pomirenja i ujedinjenja svih Hrvata, Bruno je bio autentični misionar hrvatstva. I svojim posljednjim putovanjem Bruno Bušić ujedinjuje iseljenu Hrvatsku, ovoga puta u zajedničkoj boli i tuzi. Na Brunin sprovod došli su njegovi suradnici, prijatelji i štovatelji iz cijelog svijeta. Došli su Hrvati razasuti od New Yorka do Pariza, od Geelonga u Australiji, od Engleske do Vancouverskih otoka, od Toronta do Novog Zelanda. Toga je dana iseljena Hrvatska pokazala svoju političku zrelost, svoju političku snagu i svoju nepokolebljivost da ustraje u borbi protiv srbokomunističkog ropstva. Teško mi je, kao što mi nikada teško nije bilo, oprostiti se sa prijateljem i suborcem, sa vođom kojega smo imali. Kad umre veliki čovjek, tada oni koji su ga poznavali i gledaju za njegovim tragom, upiru oči u točku smisla ili ništavila i očekuju njegov povratak. Braćo i sestre, pucanju Brunu Bušića je pucanju Hrvatsku. Bruno, prijatelju naš, ljudi kao ti došli su među nas kao Kvaternik i kao Radić. Izrekli su i posvjedočili svoju vjeru u Hrvatsku i ono što je tragični čin za nas, ono što je postignuto rukom jugoslavenskog ubojice, ono što je postignuto ovim velikosrpskim zločinom, to je to, Brune Bušića više nema. Njega ne bi bilo i on ne bi bio velik kad u nama ne bi ostavio nadu u slobodu i strast za tim komadom zemlje koji se zove Hrvatska. Da li ste vi zaista ubili Bruna Bušića? Ne. Da li ste vi zaista ubili Bruna Bušića? Ne. Da li ste vi zaista ubili Bruna Bušića? Ne. Pa ja... Ko bi mogao to napraviti, ne znam. Pa ko me god poznaje od mog djetinjstva do danas, pa to je, mislim, sa zgražanjem ljudi to čuju. Ko bi mogao to napraviti? Ma ne bi nikoga, ni psa, a kamoli čovjeka. Ko je bio razlog da bi čovjek to mogao napraviti? A zašto baš njega? A zašto baš njega? A zašto baš njega? Oko Brune Bušića UDBA je dugo plela svoju mrežu. O njegovim putovanjima po Europi, o njegovim kontaktima i njegovim najbližim suradnicima napisani su brojni doušnički izvještaji. Godinama je bio praćen i od ljudi koji su s njim tobož surađivali, glumili prijateljstvo i nesebično zalaganje za samostalnost i slobodu Hrvatske. Bruno Bušića sam sretao u Zagrebu. Ja ga u njegovom izgnanstvu nisam sreo. Boravio sam nešto ranije u Švicarskoj kao stipendista Confederation Suisse i jednu nagradu koju sam dobio za svoj napis Sloboda. I tako sam, boravići u Švicarskoj, zapravo od mnogih ljudi bio upozoren, od naših poglavito vrijednih dušobrižnika koji su se brinuli za naše radnike u inozemstvu. Oni su me upozorili na vrijednost Brune Bušića, ali zapravo vani ga nisam imao sreću sresti. Kasnije sam saznao za njegovu zapravo tragediju, odnosno za sudbinu Hrvata koji je tražio slobodu svoje Hrvatske u tuđem svijetu. Bruno je bio čovjek rođen, lider, imao jednu snagu. Kad je pogledao čovjeka, onda je ga još jednom pogledao. Odmah te dobije za sebe. Pa onda su oni vjerovatno predvidjeli, to je bio psihološki rat. Ubit Brunu Bušića značilo je obezglaviti hrvatsku emigraciju i treba opet 5 ili 10 godina dok se oni dok dođu opet u redove i to, da država ima mir. Doktor Ivan Cesar, rođen 9. svibnja 1936. godine u Zagrebu. Sredinom 60. godina
postao suradnik službe državne sigurnosti Centar Zagreb. Dobio konspirativno ime Branko. Često putovao u inozemstvo i dostavljao doušničke izvještaje o velečasnom Vilimu Cecelji, fra Dominiku Šušnjari, doktoru Juri Petričeviću i doktoru Branku Jeliću, te o njihovim suradnicima. Po zadatku širio dezinformacije o Bruni Bušiću i Vici Vukojeviću. Zahvaljujući njegovoj denuncijaciji, zavedena je obrada nad tvrtkom Milošem, koja je rezultirala montiranim procesom i izricanjem smrtne kazne tvrtku Milošu, Đuri Perici, Branku Vidačeku, Antunu Cinku i Josipu Pemiću. Tomo Sedlo, rođen 20. prosinca 1938. godine u Koraču kod Bosanskog Broda. Koncem 60. godina postao suradnik službe državne bezbednosti Centar Doboj. Dobio konspirativno ime Orland. Orland u inozemstvu djelovao kao agent provokator u krugu doktora Branka Jelića. Osnovao takozvanu Hrvatsku komunističku stranku sa ciljem kompromitacije hrvatskih političkih izbjeglica pred zapadnoevropskom javnošću i policijskim službama zapadnih zemalja. Održavao česte kontakte s diplomatima istočnoevropskih zemalja i putovao u Moskvu. Dostavljao doušničke izvještaje o Bruni Bušiću, Franji Mikuliću i drugima. Ivan Cerovac, rođen 2. siječnja 1946. godine u Zagrebu. Koncem 60. godina postao suradnik službe državne sigurnosti Centar Zagreb. Dobio konspirativno ime Putnik. U Hrvatskoj djelovao kao agent provokator u Matici Hrvatskoj i u uredništvu Hrvatskog tjednika, a u inozemstvu u krugu Brune Bušića i u Hrvatskom narodnom vijeću. Po zadacima UDBA putovao širom svijeta. Dostavljao je doušničke izvještaje o takozvanom komitetu 50-orice, o doktoru Franji Tuđmanu, Ivanu Šiblu, Šimi Đodanu, Vladi Gotovcu, Jozi Ivičeviću, Bruni Bušiću i drugima. Iako dr. Ivan Cesar, Tomo Sedlo i Ivan Cerovac nisu u izravnoj svezi s ubojstvom Brune Bušića, valja istaknuti. Hipokrizija, prijetvornost, laž i izdaja, znade se, sastavni su dio ljudske naravi, one lošije strane. Sveukupna udbina vertikala od Splita i Rijeke preko Republičke centrale u Zagrebu do Savezne uprave u Beogradu i u suglasje posrbljenog Josipa Broza užurbano je u detalje razrađivala plan o likvidaciji Brune Bušića. Aktivirana je instalirana doušnička izdajnička mreža. Atentat je vrlo brzo organiziran i izvršen. Preostalo je još uništiti Brunino djelo, jer ono je nastavilo biti opasnost za interes svih koji su željeli očuvati Jugoslaviju, neuspjelu tvorevinu sagrađenu na staklenim nogama iluzija o balkanskom Pijemontu. Policijske službe zapadnih zemalja preuzimaju na sebe tu zadaću. Naredno razdoblje biva obilježeno progonima sljedbenika ideja Brune Bušića. Po receptu montiranih procesa, dotada poznatih samo u komunističkim zemljama, sudi se i utamničuje hrvatske rodoljube diljem svijeta. Vodstvo Hrvatskog narodnog vijeća postupno preuzimaju ljudi koji se ravnaju prema stajalištima stranih centara moći, ne osluškujući bilo svoga naroda. Vrhunac te politike očitovan je 4. travnja 1990. godine, kada dr. Mate Meštrović kao predsjednik Hrvatskog narodnog vijeća kontaktira jugoslavenskog konzula u Njujorku i nudi se, citiramo,
da u mnogim stvarima pomogne, jer ocjenjuje da u mnogim postupcima, posebno u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj, ima mnogo euforije, što nije dobro i može negativno utjecati na demokratski razvoj prilika u Jugoslaviji, te želi doprinijeti smirivanju situacije. Jugoslavenski konzul iz Njujorka je ovaj svoj izvještaj Saveznom sekretarijatu za inostrane poslove u Beogradu popratio napomenom. Stječemo utisak da su postupci doktora Meštrovića u vezi s politikom nekih stranih službi koje na svoj način pokušavaju utjecati na političke partije, posebno HDZ i Tuđmana, protiv kojega se Meštrović otvoreno izjasnio. Povijest ne zna za emocije. U prijelomnim povijesnim trenucima svatko ima šansu. Oni koji je prokockaju vječno ostaju s druge strane crte. U rujnu 1990. godine Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Hrvatske podnijelo je krivičnu prijavu protiv nepoznatog ubojice Brune Bušića i dalo nalog za istragu. Istraga o Bušićevu ubojstvu, međutim, do danas nije dala nikakve rezultate, što i ne čudi ako se zna da je dio istrage, to jest ispitivanje Petra Gudelja, vršio Mirko Vujanić, nekadašnji UDBA-in inspektor za emigraciju u Splitu, a sadašnji prebjeg u takozvanu SAO Krajinu. Umjesto da Gudelju sugerira da kaže istinu, Vujanić ga instruira kako da zamete i najmanji trag o toj istini. Sličnu sugestiju Gudelj dobiva i od bivšeg načelnika splitske UDBA-e. Pa, Krešo Srčan, on mi je govorio da nemoj. Što manje kroz mene, to ti je bolje. Što je pet ljudi je reklo, to nema veze. Bitno da ti to nisi napravio. Tako dalje. Drugar, šaljem ti tekst odgovora na pisanije. Ukoliko se slažeš, potpiši i pošalji urednicima, redakcijama. Preporučeno. Pozdrav, Krešo Sršen. Petar Gudelj. Rođen 9. rujna 1940. godine u selu Krstatice, općina Imotski. Početkom 70. godina postao suradnik službe državne sigurnosti Centar Split. Dobio konspirativno ime Florian. Florian. Slao doušničke izvještaje o Franji Mikuliću, o Tomislavu Matasiću, o Bruni Bušiću i njihovim suradnicima. Pa ja sam čekao taj dan kad će doći. Pa ja sam čekao taj dan kad će doći. Pa ja sam čekao taj dan kad će doći. Čujte, bio sam na selu, posjetio roditelja. Jednu večer upalo je u kuću 5-6 maskirane osoba. Poveli su me sa sobom i vršili su saslušanja. Kakva saslušanja? Interesirali je sve od ubojstva Bruna Bušića do drugih stvari koje su oni pretpostavljali ili se sumnjali da bi ja znao ili bi mogao znati. Jeste li kazali sve što sam znao? Ja sve što sam znao, to sam kazao. Nekoliko dana poslije Gudelja tajanstveno nestaje Blagoje Zelić, bivši šef odjela za emigraciju u splitskoj UDBA-i. Gdje sam sada da sam namirao prići likvidaciji Bruna Bušića? To je 100% sigurno u Republičkom centru službe državne sigurnosti u Zagrebu. Na sastanak na kojem se raspravljalo o radu Hrvatskog narodnog vijeća i kojem je prisustvovao Srećko Šimurina, Josip Perković. Na sastanku je tom zaključeno da se čim prije iznađe mogućnost pristupa Bruno Bušiću, jer tada je zaključeno da nema, kako vam rekao, da nema pogodnog čovjeka koji bi izašao akciju na Bruno Bušića. Centar Rijeka je bio pozvan, po mom uvjerenju, zbog suradnika onoga Sindeća.